Kupovnice su uz kuhinje najskuplje i najzahtjevnije za uređenje. Kada ulažete u vlastito, isplati se izdvojiti više novca. No što kada želite promjenu u stanu koju unajmljujete? Kako dobiti vidljivu promjenu u kupovnici bez velikih ulaganja? Pogledajte kako je to nama pošlo za rukom sa samo 2000 kuna. Kupovnica je vidjela bolje dane, s obzirom da je već namještaj dosta dotrajao. Čini nam se, curi meni, s obzirom da smo mi ovdje podstanari, čini nam se da bi bilo u redu to malo uljepšati, malo dotjerati, čisto da nam eto bude ljepše živjeti u ovom prostoru. Iako su stare kupaonice doista nepredvidive kada su u pitanju potrebni radovi i troškovi, moguće je ostati unutar budžeta i pritom dobiti vidljivu promjenu. Mi ćemo se zato ograničiti samo na zamjenu osnovnih elemenata koji narušavaju izgled kupaonice. Naravno, nemamo budžeta za zamjenu keramike, pa ćemo postojeće pločice obojiti u bijelo, te tako dobiti skladne površine. Zamijenit ćemo postojeći kupaonski element novim, zamijenit ćemo slavinu, umivaonik i dodati nekoliko detalja da zaokružimo cijelu priču. Umjesto dosadašnjeg kupaonskog elementa koji se sastojao od ogledala, umivaonika i ormarića, kupit ćemo svaki zasebno i tako dobiti veću slobodu u kreiranju osvježenog izgleda kupaonice. Bacamo se na posao. Prvo ćemo sve dobro zaštititi i nanijeti temeljnu boju za pločice. Stari kupaonski element iznosimo van i mijenjamo ga novim. Na zid ćemo staviti novo ogledalo, a preostaje nam još zamijeniti i ventile za vodu. Osnovu imamo, pa ćemo dodati još nekoliko ukrasnih detalja i kupaonica je gotova. Kupaonica nam se sviđa, ljepše je to puno nego što je bilo. Nema više tih mrlja, nema tih nekakvih potrganih stvari što su možda bile. Uglavnom, to je sada puno ljepše, puno smislenije i hvala InDesignu što su nam to omogućili.